život je ljepši uz nas dvoje, jer kada smo skupa... Bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Da prati kanal Gordana i Dražen. Eto da. Dobrodošli u naš novi video. Samo se Gordana i Dražen. Evo, upravo idemo jesti. Evo stavljaj ti prvi. Ajde, možeš ti. Ok. A mislim da nećemo imati i... Jo, moći. Ne baš. Znači je to ovak. Joj, jeste začekale grah i gledaj u momente. Jeste začekale grah. Čekaj, da me tak nego uzimat ćeš ovak, znači ti. Probaj ovo. Eto, dragi moji, sad se malo previdni kak je ti grabi tijesto koje nije baš nešto najbolje. Pa onak, meni je najbolje tijesto, tijesto ovaj. Najbolje je Gordo. Da. 27. je obljetnica Bljeska, vojno-redarstvene operacije koje je oslobođena zapadna Slavija. U jednoj od najvećih pobjeda u Domovinskom ratu u manje od 32 sata, 70 tisuća 200 km2. Ma, kako znači da to nije?
kad je, mi smo znamo što nas čeka. Znači, znači, znači. Pero i crkvi odmah osluši, a bit ćeš služit, nemaš više suhe krpe. Kažu da vrijeme ne liječi rani. Ne, samo ih produbi. Dolazite ovdje svake godine? Ne, prvi put dolazim. Nisam imala snage da otkrivam. Imala sam muža 20 godina, nepokretno. Nisam imala mogućnost da dolazim, kako mi je ukao. Ima puno, kužiš, ima puno. Imam penice, dosta puno. Ne, da je zvani, da je bilo 8 sati. Jako mlad. U Okučanima je bio i državni vrh. Više što na 8 dana. Veža će ti ključ imat, ne znam da. Koji će položili su gence, pozdrav s kojom. Te gleda po kojima, ne mogu biti da se. Dobro. Hrvatskim braniteljima i smrtno stradalima u akciji Bljesak. Pobjeda Hrvatske vojske. Ima period, snima. Jedna od je zdrmala od 8 do skoro 2 mjeseca. Pokušaj ubojstva i uništenja Vukovara krajem 1991. godine. Već nekoliko tjedana kasnije Hrvatska vojska je preuzela inicijativu. Želim naglasiti, mislim da je važno, koju nije gubila do kraja rata. Prvim operacijama oslobođenja Zapadne Slavonije sa malo vojnika i još manje opreme i streljiva. U uvjetima međunarodne izolacije, tamo je priznanja, embarga na oružje, dakle ne može gore. Hrvatska vojska je preuzela inicijativu i do pobjede na kraju u Oluji. U 10. mjesecu 95. godine ginuli hrvatski zapovjednici i vojnici nije gubila inicijativu. Hrvatska vojska je, dakle, od kraja 91. preko Bljeska, Oluje, Južnog Majstrala, Južnog Poteza, bila inicijativa i slavno završila rat. Sam kraj rata je Hrvatsku koštao žrtava radi političkih projekata drugih država, SAD-a prije svega, dolaska do Banja Luke, pitaka Hrvatske vojske, to je zaustavio rat u Bosni i Hercegovini, ne američko bombardiranje, nego dolaska Hrvatske vojske iz Manjače i konačna kapitulacija neformalno do duše bosanskih Srba, Vojislava Karadžića i pristanak na pregovore i demokada Sarajeva. A nisam zedao organizaciju povijesti i smatram da je opasna, a to djeca treba učiti. To su činjeni sve. Još jednom slavni čast onima koji su ovdje i preko 50 poginuli za Hrvatsku jer bili su na domak slobode i pobjede, nisu je dočekali. Pa danas, u vrijeme agresije Rusije na Ukrajinu, naša pobjeda u Domovinskom ratu postaje još veća, još briljantnija. Kada se sjetimo okolnosti u kojima smo stvarali državu, a kada uspoređujemo s vremenom današnjim i kada vidimo koliko brutalno može biti kada agresor napadne manju i slabiju državu u tome trenutku, sjetimo se tada i vizije predsjednika Tuđmana, junaštva hrvatskih branitelja, vojnika i policajaca, ali i spremnosti na žrtvu. No, tjesti, ne. Ni pasta Zara ili nešto tako. No, tako. No, tjesti, ne. Našu stvorila državu i izborila... Evo, ja sam stavila još. Danas se sjećamo točno za vojno-redarstvene operacije Bljesak, u kojoj su nažalost izgubili 51 život, ali ti ljudi čvrsto su ugrađeni u temelje hrvatske, moderne hrvatske države. Sjećanje na njih još je živo, sreli smo sada i njihove obitelji i njima vječna zahvalnost. Kao i svima onima koji su zaslužni za slobodu naše domovine. Evo 27 godina nakon vojno-redarstvene operacije Bljesak. No, je, to je bilo i pravda za ono što. Rata, upravo što nema ti dnevni niče. Simbolika su... Neki se živi, neki su dosta otvoreno ranjeni, neki su ne znam. Slobodu za našu demokraciju i zato je važno da sve generacije koje dolaze kasnije prvo jako dobro znaju što se događalo početkom 90. godina,
velikosrpske agresije na Hrvatsku, u vremenu okupacije, zapadne Slavije, u tim operacijama, u izrazito kratkom roku oslobodimo ovo područje i omogućilo da se autocestom od Zagreba prema Lipovcu vozi nesmetano. Želim još jednom zahvaliti svim hrvatskim braniteljima, svim hrvatskim vojnicima, svim hrvatskim policajcima. Kroz smo kupili na kraju pridonijeli za jačanje hrvatske države. Mi smo ovih nekoliko godina uz ovaj prekrasan spomenik kojeg smo danas odali počast za žrtvama koje su pale za Hrvatsku operaciju, da se učinili da pokušamo ukloniti sve one praznine, ispraviti poneku nepravdu, financijskom, problemskom, organizacijskom okviru onoga što se odnosi na prava hrvatskih branitelja. Dio obilježavanja Bljeska u Okučanima je i pokazna vježba elitnih jedinica Hrvatske vojske i policije. Pokupljeni su među ostalim mogli vidjeti prikaz borilačkih vještina s okolo Škadobranom, rad policijskih pasa, spašavanje nesrećenih. Nastupila je i akrobatska grupa Krila Oluje. Još mi je samo falo za tenkovi. Ko zna, je bila je moja sestrića tamo. Sa svojim. U Okušanima. Štrajk 40.000 radnika 1886. u Čikagu. Nakon dvije godine stanke, Zagrebom je prošla velika prosvjedna povorka. Po sloganom za Hrvatsku zadovoljnih radnika, traži se rast plaća, veća prava i jačanje kolektivnog pregovaranja. Prosvjedni marš završio je ispred Hrvatske udruge poslodavaca uz govore sindikalnih čelnika. Jedino što u dugoročno može očuvati radna mjesta, poboljšati standard naših radnika, naših članova, jesu povećanje plaća i povećanje uvjeta rada u kojima rade naši radnici i naši. Eto ljudi, vlada može mi se vidimo s pravim stvarima. Da. I završno je vlada. Vidimo se. Da, vidimo se. Ćao. Ćao. Nema ni prava radnika. Ima mnogo poslodavaca koji će.